ne vidim da je gospodin Škoro uspio kapitalizirati svojih 24 ili 25% na predsjedničkim izborima, već sad na parlamentarnim, a s druge strane mislim da je to prekasna kandidatura da bi ga se uopće moglo staviti u jedan kontekst grada Zagreba, s obzirom da on dolazi i sa istoka Republike Hrvatske, s obzirom da on dolazi i sa istoka Republike Hrvatske, s obzirom da on dolazi i sa istoka Republike Hrvatske,